Donald Trump historijsku presudu pretvara u pitanje predsjedničke kampanje. Sve to dolazi od Joea Bidena, najgoreg predsjednika u historiji naše zemlje. On je najgluplji predsjednik kojeg smo ikada imali. On je najnepošteniji predsjednik kojeg smo imali. Pristalice i protivnici podijeljeni su kao i uvijek. Kako je rekao, mogu da osude i sendvič sa šunkom. Pa to ovdje pokazuju, jer se toliko boje ovog čovjeka. Oni su slijedili vladavinu prava, 12 porotnika. Dokazi su bili tu i porota ga je proglasila krivim. Podrška bivšem predsjedniku nakon presude koja ga je učinila kriminalcem gotovo je univerzalna u republikanskoj stranci. S druge strane, Biden je odbacio Trumpove optužbe. Bezobzirno, opasno i neodgovorno da neko kaže da je ovo namješteno samo zato što im se ne sviđa presuda. Naš pravosudni sistem traje skoro 250 godina i doslovno je kamen temeljac Amerike. Naš pravosudni sistem i pravda zaslužuje poštivanje. Trumpova kampanja objavila je da je prikupila blizu 50 miliona dolara za manje od jednog dana, nakon što je osuđen za podnošenje lažnih poslovnih zapisa kako bi prikrio aferu sa zvijezdom filmova za odrasle. Trump je dugo svoje pravne probleme pretvarao u dobitke. To funkcioniše zato što u naciji postoje podjele i ogorčena privrženost. Jedna strana to vidi kao krivicu, a druga kao nepravdu. Šta god da se desi sa Trumpovom žalbom i njegovom kaznom, i on i Biden se slažu u jednoj stvari. Najvažnija presuda bit će donesena na novembarskim izborima.